Domagoj, 100%-tni učinak, idete u Beč, 3 pobjede, ali utakmica koja je možda bila i teža od očekivanja. Pa da, u svakom slučaju. Srbija je igrala jako dobro prvo poluvrijeme, mi smo bili loši, to se moramo priznati. Drugo poluvrijeme je puno bolje izgledalo i u napadu i u obrani, zahvaljujući ovim predivnim ljudima, ovim navijačima, oni nisu normalni. Ovo je nešto nevjerojatno. Ova dva boda koje prenosimo, to je sve zahvaljujući njima, jer su nas gurali kad nam je loše išlo. Mi imamo privilegiju igrati ovakva prvenstva ovdje u Austriji pred predivnim ljudima i ja im se od srca zahvaljujem. Treba svakako pohvaliti igrača utakmice Marin Šego, 15 obrana, ne znamo je li bolje bilo prvo ili drugo poluvrijeme. U svakom slučaju, iskreno ona se držao u prvom poluvremenu na životu. Nevjerojatno što je branio, zasluženo igrač utakmice. Ja se nadam da će Marin nastaviti tako. Čini se kao da se čak niste htjeli većina prvotimaca odmarati koliko ste htjeli tu pobjedu. Evo, sjećam se, vidio sam sredinom drugog dijela vas kako ste gurnili Mandića, htjeli igrati tog prednjeg u obrani samo da pobjedite utakmicu. Ali stvarno tolika želja bila iako nije bilo rezultatski bit. Sve radi ovih ljudi. Ovo je fenomenalno. Mislim, da smo izgubili, bila bi jako loša atmosfera i u momčadi. Jer nije lako ako kad izgubiš i sutra putujemo već. Ali htjeli smo pobijediti radi prednjih ljudi, opet ponavljam se i možda sam već dosadan, ali ovo je nešto fenomenalno. Prenijeli smo dva boda i sad mirno čekamo četvrtak i prvu utakmicu. I za kraj pogled prema tom Beču, Španjolska, Njemačka, još ne znamo koje će točno biti iz druge skupine, ali svakako nudi se šansa sa ova dva boda za polufinal. Pa, ja ne znam s kim igram prvu utakmicu, to ćemo vjerojatno sutra tek saznati. Ja pretpostavljam da će to Austrija biti. Ja ću opet ko pagaj. Prva pobjeda, prva utakmica je najbitnija. Za dalje je teško prognozirati, ali moramo se dobro za četvrtak pripremiti. Čekaju vas navijači, hvala puno.